Monstruozni zločini potresli su dolinu Neretve. Sredinom ovog mjeseca protiv 35-godišnjaka je podnesena kaznena prijava zbog utvrđenog kaznenog djela ubijanje i mučenje životinja. Detalje cijelog slučaja otkriva glasnogovornica policijske uprave Dubrovačko-neretvanske Andrijana Biskup. Radi se o psu koji je vlasništvo njegove 80-godišnje susjede. Izrevoltiran lajanjem tog psa, muškarac je uhvatio za vrat i potonuo ga ispod razine vode i tamo ga držao dok pas nije preminuo. Dakle, radi se o kaznenom djelu ubijanje ili mučenje životinja. Sve utvrđeno nakon što je slučaj prijavila vlasnica preminulog psa, a muškarac je upravo uz kaznenu prijavu zbog navedenog kaznenog djela predan pritvorskom nadzorniku ove policijske uprave. Informacija je u stvari išla nekakvim javnim pogovorom, pa je onda i oštećena starica koja je, odnosno vlasnica, ujedno vlasnica tog psa, policiji prijavila slučaj, odnosno podnijela kaznenu prijavu, tako da je policija u principu postupala po toj prijavi. Ipak, biskup ističe kako ovo nije čest slučaj na našim područjima, bar ne u ovakvim razmjerima. Radi se o izuzetno rijetkom slučaju ovako brutalnog ubijanja životinja. Dakle, mi se u policijskoj praksi susrećemo sa slučajevima mučenja i ubijanja životinja, međutim, uistinu ovako brutalan slučaj, evo, nismo dosad dugo vremena imali prilike vidjeti. No, to nije sve. U danu za nama obilazeći teren ušća rijeke Neretve službenim plovilom u cilju suzbijanja protuzakonitog lova i ribolova, policijski službenici postaje Pomorske policije Dubrovnik nešto nakon jednog sata u noći uočili su usidreno plovilo. U konkretnom slučaju radilo se i o protuzakonitom načinu lova i o ubijanju životinja koje su zakonom zaštićene. Dakle, policija je imala saznanja o činjenici da se na području Ploča događaju različiti oblici protuzakonitog lova i postupajući po tim saznanjima išli smo u preventivne obilaske. Dolaskom do plovila uočena je osoba koja je reflektorom obasjavala vodenu površinu, a utvrđeno je kako se radi o hrvatskom državljaninu u dobi od 72 godine. Zatečeno je 72-godišnjak u plovilu u kojem je pronađena i oprema koja spada u protuzakonitu opremu za lov i zatečeno je 16 ubijenih crnih listi, dakle radi se o pticama čiji je lov zakonom zabranjen. Riječ je o lovačkoj puški, 294 komada raznog streljiva, zvučniku, CD playeru s CD diskom na kojem se nalazio zvučni sadržaj, karakterističan za oponašanje pjeva ptica, te ručna sprava za oponašanje tog istog pjeva. Pronađeni predmeti su uz potvrdu oduzeti, a 72-godišnjak je nadležnom državnom odvjetništvu kazneno prijavljen za kazneno djelo protuzakonitog lova i ribolova.